Vrijeme slavljenja Božića počinje adventom ili došašćem koje počinje 4 sedmice pred Božić. Najpoznatiji simbol adventa je adventski vjenčić kojeg čine prsten od zimzelenih grančica i 4 svijeće. Na ovaj blagi dan veoma svečano je bilo i u župi prečistog srca Marijinog u Bijeljini. Nakon četvrotjednog pripravka kroz 4 tjedna došaše, evo danas proslavljamo, to je sinova smo dočekali rođenje našeg spasitelja Isusa Krista. Taj povijesni trenutak za nas ljude kada je Bog postao čovjekom, postao jedan od nas, kako bi mi ljudi imali život vječni. Bog je postao jedan od nas da bi nam pokazao, evo, i živio s nama, kročio ovim svijetom koji mi kročimo i pokazao da ne moramo biti onakvi zli ko što znamo biti, nego da možemo biti potpuno drugačiji, a on je pokazao svojim primjerom kakvi mi to možemo biti. Božić se do pred kraj 4. vijeka slavio 6. januara da bi potom bio prebačen na 25. decembar kako bi se potisnula rimska svetkovina Natalis Solis Invicti, koja je slavila sunce, a datirala je još iz perioda cara Aurelija. Jedno vrijeme se početak nove godine istovremeno slavio na Božić kao prvi dan nove godine. Tek 1691. godine crkva je prihvatila 1. januar kao novu godinu. Svi običaji vezani za praznovanje i obilježavanje Božića vjekovima su se oblikovali pod utjecajem različitih naroda prožimanjem kulturnih nasljeđa datog podneblja. Na našim prostorima svaka im je sredina udahnula nešto svog, osobenog i na taj način učinila prepoznatljivim. Stvarno Božić, to mi je najveći većini praznik. Dobro, ima i Uskrs, ali ovo je stvarno dobro. Onda pred Božić posti se, pravi se, pasulj se kuva, pite se pravi, riba se peče, dočekamo Božić kako treba. Dojdemo, evo, došli smo sinoć na ponoćku, bili smo na ponoćku, došli malo sjedli, pjevali, evo sad opet došao u crkvu. Župa u Bijeljini ima oko 100 vjernika. Crkva je sagrađena 1886. godine i proglašena je spomenikom kulture. Tokom ove godine obimnim građevinskim radovima započeta je obnova crkve izmjenom krovne konstrukcije, električne instalacije i hidroizolacijom, a planom obnove za narednu godinu crkva bi trebala dobiti novu fasadu. I za sam kraj želimo se pridružiti čestitkama koje je svim vjernicima i ljudima dobre volje uputio velečasni Andrej Lukanović. Evo, ja želim prvenstveno svim katolicima čestitati Božić, Isusovo porođenje, a i svim ljudima dobre volje, i evo želim im da se maleni Isus rodi upravo u svakom srcu, ne samo da se rodi kako bi se mi radovali, kako bi se lijepo veselili, nego da se uistinu rodi u našim srcima, u našim obiteljima, kako bismo imali taj istinski mir u svojim srcima, a onda isto tako taj mir širili oko sebe.